Prije gotovo 3 godine gospođi Đurđi odron zemlje odnio je cijelu jednu stranu kuće. Od tad čeka pomoć. Pa ima već 3 godine prilike kako to ove. I sve više to se događa zato što i tu je cesta i tu su tereti, voze se što šta. Što su vam rekli, kad bi mogla ići obnova? A to je još do daljnjega. Pomoć bi trebala uskoro stići, barem ako je vjerovati ministru Štromaru. On je kao jedan od važnijih zadataka u svom mandatu uzeo upravo rješavanje problema klizišta, kojih u Zagorju ima više nego igdje u cijeloj Hrvatskoj. Donijeli smo odluku da ćemo svima kojima su kuće nastradale u klizištima unatrag 10 godina, koji nemaju adekvatno, građani koji nemaju adekvatnu mogućnost stanovanja u tim kućama, isto riješiti njihovo stambeno pitanje. Pa tako natječaj je završen, načelnici i gradonačelnici su prijavili sve one kuće koje trebamo sanirati i u idući mjesec dana napravit ćemo kompletnu analizu, utvrditi koje su to potrebe i utvrditi na koji način riješiti stambeno pitanje. Inače, na natječaj za sanaciju kuća stradalih uslijed klizišta prijavilo se 69 kućanstava, od čega je gotovo polovica s područja Krapinsko-zagorske županije. Načelnik općine Robert Šplajt ministru je zahvalio na dobroj suradnji i istaknuo da je pomoć ministarstva od ogromne važnosti kako za mještane, tako i za jedinice lokalne samouprave. Dobra komunikacija je ne samo sa ministarstvom graditeljstva, nego sa cijelom vladom, sa drugim ministarstvima. Natječaje pišemo svaki dan, predajemo svaki dan, prijavljujemo se i vjerujem da svi kvalitetni natječaji će proći i bit će zrealizirani. U ovih godinu dana u Krapinsko-zagorskoj županiji ukupno je potpisano vrijednosti 64 milijuna raznih projekata. Radimo intenzivno sa načelnicima, gradonačelnicima, županom. Mislim da je suradnja odlična i da nikad do sad nije iz vlade, iz jednog ministarstva rješavano toliko projekata i tim financijskim iznosima. Šplajt je danas objavio i uspješnu prijavu jednog od projekata koji bi trebao razveseliti mještane. Riječ je o obnovi informativno-turističkog centra koji bi trebao biti realiziran do kraja iduće godine, kako bi oko 100.000 izletnika koji godišnje posjete Kumrovec moglo saznati sve o povijesti ovog kraja i životu najpoznatijeg mještanina Josipa Broza Tita. Anđelko Topolovec, donedavni predsjednik županijske organizacije HNS-a i Marija Puh, saborska zastupnica, potpisali su danas pristupnice za stranku Rada i solidarnosti 365 Milan Bandić. Nakon mojih 12 godina na čelu Hrvatske narodne stranke odlučili smo da izađemo iz stranke zbog nebrige naše stranke prema Zagorju i to jasno artikuliramo prema svima. Naravno da ovi govori od druge strane na način da imamo nekakve vlastite interese su točni. Naši vlastiti interesi jesu razvoj i briga za Zagorje i u našim razgovorima i pregovorima sa svima koji žele pomoći Zagorju našli smo po nama istinskog prijatelja u gradonačelniku grada Zagreba i zbog toga ova današnja odluka. Nebriga o Zagorju, veliki broj projekata koji stoje neprovedeni su razlog prelaske Marije Puh u stranku Milana Bandića. Odlazak mladih i radno sposobnih ljudi iz Zagorja u metropolu i van zemlje, dodaje Puh, je alarmantno. Moramo reagirati što prije, moramo očuvati ljude na našim zelenim bregima i svi oni projekti koje sam pokušavala izgurati u ovih 16 mjeseci i još mnogi projekti koji će doći, dobila sam podršku od gradonačelnika grada Zagreba koji je rekao da će stati iza Zagorja, stati iza naših projekata i ja se stvarno sad nadam da ćemo u budućnosti konačno pokazati Zagorju da će dobiti ono što uvijek zaslužuje. Špekulacije o prelasku traju tek 20 dana, međutim pregovori su započeli prije više od 3 mjeseca, priznaje gradonačelnik Bandić. Ono što ja mogu samo reći da Zagreb i Zagorje su kao prst i nokat. Zagreba bez Zagorja nema, a Zagorja bez Zagreba nema. Ovim prelaskom neće biti narušeni odnosi u Skupštini Krapinsko-zagorske županije. Rečeno je kako će 6 vijećnika stranke Rada i solidarnosti 365 podržati županijsku većinu i župana Kolara u njihovom radu. Marko Šturlan iz Punkt Beer House-a novi je štef.
Titula je to koja se dodjeljuje najboljem zagorskom šefu. Među 7 natjecatelja on je najbolje odradio radni zadatak u kojem je glavna namirnica bila svinjska koljenica, poznatija kao buncek. Emocije su stvarno velike, oduševljen sam pobjedom. Iskreno nisam baš to očekivao, pošto sam tako mlad i još mislio možda neke da i ne iskusam, ali potrudio sam se napraviti čim bolje i dati sve od sebe da to bude kako treba biti. Napravio sam pečenu svinjsku koljenicu sa sarmicama od krumpira u motornom špeku i zelju sa umakom od sarme. A desert je bio Izabela kolač, od badema i grožđa, svježe grožđa Izabela. O pobjedniku je odlučivala tročlana stručna ocjenjivačka komisija predvođena legendarnim Tomislavom Špičekom. Danas ocjenjivamo više kategorija u jelu koje dobivamo, ali prve tri su za mene najvažnije. Dakle, to je ono što gledamo očima kad nam dođe prvo, to je izgled jela, miris jela, dakle mora ugodno mirišati, i na kraju okus. Dakle, ta tri slijeda su najbitnija zapravo za jelo. Bio je ovo 8. put da se održava ova manifestacija, po 3. put u Tuheljskim Toplicama. Sve je započelo promocijom jedne gastro brošure koju smo izdali prije 8 godina i brendiranjem naše destinacije Zagorje bajka na dlanu. Znači, uvijek se natječe 7 kuhara jer je broj 7 neodvojiv od Zagorja. Isto tako i danas imamo 7 kuhara i imamo još jednu ekipu koja se natječe van konkurencije, to su Marija Borić i Adam Končić. U vrijeme kada u cijeloj zemlji nedostaje kuhara, ovakve manifestacije koje promoviraju kuharski zanat od esencijalne su važnosti. Sedmi po redu Interslast, Međunarodni kongres slastičarstva, održan je u Krapinsko-zagorskoj županiji po 5. puta. Tu su nam gosti iz Slovenije, Njemačke, Turske, Italije, Paname, i ono koje me posebno veseli da su nam i neke škole, naše škole, slastičari isto tako gosti iz Slovenije, s obzirom da je to deficitarno zanimanje. Hrvatska obrtnička komora je jedan od pokrovitelja kongresa. Sudjeluju na promoviranju tradicijskih slastica te nastoje premostiti probleme u obrtništvu. Vidimo i sami da i u slastičarstvu već postoji problemi, da je nedostatak radne snage, da školujemo premalo kadrova koji bi to nastavili, i mislim da u budućnosti moramo puno poraditi na tome. Zagorje je najposjećenija destinacija kontinentalnog turizma, stoga i ne čudi da su štrukli prepoznati kao brend van granica županije, između ostalog zahvaljujući manifestacijama Babićini kolači i štrukljijada. Mi smo ovdje pozvali udruge koje također se bave preferiranjem i njegovanjem te tradicije i žele nam je da jednog dana Babićini kolači gostuju u Slatkoj Istri, pa Virovska prkačijada kod Babićini kolača, dakle da postoji ta neka suradnja malo šira, da se, da tako kažem, iz lokalnih okvira maknemo. Ja sam i članica KUD-a Matija Gubec iz Gornje Stubice i sudjelujem na tim manifestacijama, nastupima i putovanjima, tako da mi posebno ne otežava ovo jedno malo truda dok se napravio ti kolači, uspjeli od starinskih sa usisnim medenjacima kombinirani sa medenom tortom. I danas se opet izlažem tamo na štandu. Kao što znate, mi smo 1.7. predali Ministarstvu poljoprivrede zahtjev za zaštitu, nacionalnu zaštitu štrukli. I sad nam je samo na tome da nastavimo dalje raditi na brendiranju zagorskih štrukli i proizvodnje, znači da i gospodarstvo ima od toga koristi, jer definitivno svi u dvorani su se složili da su zagorski štrukli najpoznatija hrvatska slastica u Europi i svijetu. U sklopu kongresa održano je i natjecanje slastičara Pastry Cup of Croatia, te natjecanje srednjih slastičarskih škola s područja Alpe Jadran i zemalja bivše Jugoslavije.